I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj još jedan novi video ili ti ga nova epizoda Review Cafe Bar, novi serijal koji sam smisli gdje osjenjujem hladnoću kole, brzinu usluge i lokaciju kafića u 7 kafići po Luzi. U ovoj trećoj epizodi grijem kafić Roxy, Cafe Bar Roxy, i saznaću danas kakva je tamo kola, koliko će biti studena. I lajkajte ovaj video, preplatite se na moj kanal da dođem do 400 subscribera i sad idemo na intro. Evo me, ja Grinća u Roxija, Cafe Bar Roxy, opet na noge. Jer mi imam tamo baš ti biciklu, da je mogu gledat koga bi mi vaze, zato ipak gri na noge. Ali evo ove bebice. Moja bebica. Budi dobra, budi tu. Nemoj da te kogo tiče. Tu stoj i ne miči se. Tu, točno, dok se ne vrati ja. Evo me ljudi u Roxija. Sad objavljujem story, objavi se. Znači, ali da, ajmo reći malo ga, ali dobro. Probat ćemo kako je. Sad ću ja namisti kameru i pa ćete me gledat kako pije. A, onako. Znači, osjećanje odmah ću vam pisati. Evo je. Znači, ocjena za brzinu usluge 4. To skoro svuti 4, brzo dođe u roku najkašnji minut. Znači osjena za brzinu usluge 4, osjena za lokaciju kafića isto 4, ako vidi se ovdje malo trava, ovdje spomenim pa ću vam snimiti i dole šetnica i more. Znači osjena za brzinu dostave kule, ajmo tako reći 4, i osjena za lokaciju kafića 4. Sad ću vidjeti do kraja kako pin koliko će biti osjena za hladnoću kule. Mislim ili 3 ili 4. Ja vam pinu što brže da mi se ne rastopi jer je već malo toplo. A Cafe Bar Roxy možda će bi, ja mislim osjena za kolu 3. Isto je studeno, ali mi nešto puno. Ja volim da je previše studeno, a ovo nije ni puno. Znači ljudi, osjena za brzinu usluge 4, osjena za lokaciju kafića 4 i osjena za hladnoću kole 3. Plus 3, 4 plus 4, 3, 11, dijeljeno 3, 11 dijeljeno 3, ispada 3,6, evo ako vidite.
3 žarše, zato to ćemo, ću vam zaključiti za, za kružena 3, jer ipak piše prvi broj 3, da ne kompliciram 3. Naši ocjena za brzinu dostave kole usluge je 4, ocjena za lokaciju kafića isto 4, a ocjena za hladnoću kole 3. I sve skupa 3. 3,6, 3. Već ćemo, zakružiti na 3. Evo je popisan, vidite, sad je već malo leda. Evo ovdje je kafić. Ovdje je ti spomenik. Ovdje je vrt od trova. I dole je more. I to je to, znači ocjena sve skupa za kafe Bar Roxy je 3. I zagrinčamo pomalo podala. Dohodim, sad sam našao ovaj. Evo ljudi, mene doma i znači ocjena za kafe Bar Roxy. Znači ocjena za lokaciju kafića je 4, vidi se spomenik, vidi se vrtal, malo ovih svića. I pa cesta i more dole borke, znači u centru luke kafić, ocjena za lokaciju kafića je 4, ocjena za brzinu usluge isto 4 bile, možda trebalo kad sam sekao ih 30 sekundi do minut, i ocjena za hladnoću kole je 3, nije 4 ali je 3, malo lošije, dobro i 3 je dobro, to je dobar. I sve skupa ispadne 3,6, ali sam zaokružio to na 3. Znači sve skupa od lokacije kafića, brzine usluge i hladnoće kole u Cafe Bar Roxy, sve skupa ocjena je 3. Znači Cafe Bar Roxy za vas je ocjena 3. I to je to od ove treće epizode review Cafe Bar. Lajkajte ovaj video, pretplatite se na moj kanal i do sljedećega videa, pozdrav!